Stav Europske komisije o Pelješkom mostu mogli bi čekati još neko vrijeme. Naime, ovih dana iz Brisela stižu najave o odgodi predstavljanja rezultata pred studije izvodljivosti. Hoće li se Pelješki most graditi sredstvima Europske unije trebalo se doznati 18. kolovoza, kada je bilo najavljeno objavljivanje rezultata pred studije izvodljivosti. No novi podaci iz Brisela koji su došli do medija govore kako bi na to mogli čekati još mjesec, dva. Stoga smo jednu od naših predstavnica u Europarlamentu pitali krije li se iza toga odugovlačenje Europske komisije. Ne vjerujem da je to istina, ali morate znati da su opći evropski izbori sljedeće godine u 5. mjesecu, pa vjerojatno i to ima nekog utjecaja. Ali obzirom da sam postavila pitanje Europskoj komisiji, dužni su mi poslati odgovor u sljedećih 30 dana, tako da vjerujem da ću dobiti pisani odgovor. A dok taj odgovor ne stigne, ono što se zna je kako je barem u onom jednom javno objavljenom kriteriju most bez visećih konstrukcija bio najbolje ocijenjen. Upravo time se nedavno pohvalila i ministrica vanjskih poslova, koja je tu informaciju prenijela medijima. S njenim stavom slaže se i potpredsjednica HDZ-a. Vrlo je važno da je bila optimistična, što znači da svi u Hrvatskoj konačno taj most podržavaju, pa nadam se da ćemo dobiti europska sredstva. A ako ne dobijemo, vjerujem da će Hrvatska jednog dana ojačati i da će sama moći izgraditi taj most. Pa tako, ako neće Unija, trebali bi Hrvati. No to se tu pokušava izvesti već cijelo desetljeće, a bez ikakvih pomaka. Točnije, radovi kreću, pa staju ili bolje rečeno nestaju, a onda se opet pokreću. Stoga je pitanje što ako gradnja više ne krene. To bi bilo jako loše, Dubrovnik bi zaista ostao izoliran i sada je trenutno izoliran, ovisi o dobrom vremenu i avionskim vezama i mislim da Dubrovnik konačno treba povezati, da cijela Hrvatska, a sada i Europa trebaju vrijednost Dubrovnika valorizirati. A kad se to napokon dogodi, saznaćemo i koliko Dubrovnik zaista vrijedi. Jer dok se svijet diči biserom Jadrana, putovanje do njega sve više sliči avanturi. No ovdje glavni glumac već odavno nije Hrvat. Njegovo mjesto u nedostatku boljih kandidata očito su preuzeli činovnici Europske unije.